Europa Express. Dobar vam dan u europskim minutama. U prošloj smo emisiji govorili o lobistima i lobiranju u Europskoj uniji. Dotakli smo se i stanja u Hrvatskoj i zakona koji tek trebamo dobiti. No ostalo je neodgovoreno jedno važno pitanje. Jel se lobiranje u Hrvatskoj pojavilo s pregovorima za ulazak naše zemlje u Europsku uniju i hoće li s njenim ulaskom u Uniju njihov posao i završiti? I danas na sva naša pitanja o toj temi odgovara Natko Vlahović, glavni tajnik Hrvatskog društva lobista. Jednim dijelom da, mislim da ste tu dobro identificirali. Pregovori su otvorili jedno novo poglavlje, isto kao što će za završetak pregovora otvoriti jedno novo poglavlje. Treba ispregovarati ta silna poglavlja, ipak je to 35 različitih tematskih cjelina o kojima se vrlo detaljno pregovara i koje zahtijevaju vrlo ozbiljne reforme u Hrvatskoj. Prema tome, kako se u stvari očekuje da lobiranje stalno pokreće gospodarstvo, jer je prirodno da u stvari gospodarski subjekti traže promjene, ali puno brže promjene nego što se u realnosti događaju. Tako ja vjerujem da će i ovdje da se traži taj impuls, taj poticaj gospodarstva da jače artikulira svoje interese i da jače definira ono što traži, kako prema Zagrebu, tako sutra i prema Briselu, i da će to biti jedna vrlo zanimljiva utakmica. Bilo bi zanimljivo nekako definirati i ovo pitanje. Je li za lobiste u Hrvatskoj posao završen ulaskom u Europsku uniju ili tek počinje? Pa mislim da ste super to definirali, naime posao tek kreće. Ovo je bilo zagrijavanje. Neki su se dobro zagrijali, neki će tek shvatiti da se treba početi zagrijavati. Međutim, otvara se jedan kompletno novi prostor i ovo je povijesni trenutak za Hrvatsku. To je sigurno ulaskom zastupnika u parlament. Hrvati će dobiti mogućnost zapošljavati s europskim institucijama, dakle stvorit će se jedna nova, ajmo reći, lobistička zajednica, dakle gdje će se direktno komunicirati sa institucijama. Do sada je to funkcioniralo da ako si znao prijatelja koji je Talijan, Belgijanac, Njemac, Španjolac, Slovenac, onda si pokušavao doći do određenih informacija tim putem. Sad se to sve mijenja i to je zaista jedan vrlo zanimljiv posao, interdisciplinaran, i mislim da će mnogi ljudi, pogotovo mlađi ljudi, se htjeti baviti s tim poslom. Rekli smo već kako je lobiranje jedan od načina predstavljanja i podupiranja određenih društvenih skupina ili pojedinih pravnih subjekata i utjecaja na odluke koje donose zakonodavna i izvršna vlast. Lobiranje može biti vrlo važno i kada je riječ o dobivanju sredstava, na primjer iz europskih fondova, gdje je proces lobiranja za pojedine projekte potpuno normalna i očekivana stvar. Naime, svaki ozbiljan konzorcij koji očekuje ozbiljna sredstva ima svog lobista koji često obavlja i funkciju pregovarača u fazi potpisivanja ugovora o financiranju. No kako posao lobista zapravo izgleda u praksi? Svako lobiranje kreće od vrlo jasno definirane strategije. Dakle, što je naš cilj, što želimo postići u određenom vremenskom intervalu. Najčešće kada govorimo o lobiranju, govorimo o zakonodavnom lobiranju. Dakle, ajmo reći da se radi o nekakvom zakonu, pravilniku, određenim kvotama, trgovinskim pravilima ili slično. I kako se u stvari to radi? Dakle, lobist prati područje za koje je zadužen, detaljno, svakodnevno, vrlo iscrpno ga prati, prikuplja informacije iz različitih izvora, neposrednim kontaktima sa ljudima u delegaciji, u Europskoj komisiji, u našim ministarstvima, agencijama, dakle iz svih različitih izvora, razgovara sa stručnjacima i formulira svoj, ajmo reći, nekakav pregovarački stav, formulira svoje argumente koje će ga voditi u toj lobističkoj kampanji. To je nekakav prvi korak u toj metodologiji. Drugi korak je u stvari razrada lobističkog plana, odnosno one akcije koje lobist koordinira i vodi zajedno sa svojim partnerima. Vrlo često potrebno imati saveznike u tome, dakle da se ta, ajmo reći, grupa ojača, da se taj interes formalizira i onda, dakle, treba znati pritisnuti ključne gumbe
u tim procesima, a to su sad već trikovi zanata. To je onaj X faktor. To je onaj X faktor, tako. Da, pa zanimljivo bi bilo zapravo reći, budući da je ovo nekakva nova grana, novost, siguran sam da će mnogi mladi ljudi biti zainteresirani za ovakvu vrstu posla, pa bi bilo zgodno reći kako se postaje lobist. Mogu li oni doći zapravo kod vas, javiti vam se, reći ja bih želio se baviti tim poslom, naučite me nekakve osnove, ili postoji neka škola koja se time bavi možda? Pa to je jedno od ključnih pitanja i pitanja koje ja često držim predavanja i studentima i mladim ljudima upravo kako bi popularizirao na neki način ovu temu, pa me ljudi to pitaju stalno. Dapače, neka se jave kod nas u Hrvatsko društvo lobista, mi redovito održavamo seminare i treninge. Veliki dio, kao što sam rekao, društva lobista nisu aktivni lobisti, ali vide lobiranje kao jednu karijeru, jedno područje koje ih interesira i žele o tome nešto više saznati, naučiti. Mi imamo vrlo obilnu i literaturu i kontakte koje možemo preporučiti. Dapače, postoje danas i škole i čak i poslijediplomski studiji, ne u Hrvatskoj, ali postoje u Briselu i na drugim adresama u Europi gdje se može čovjek usavršavati, naučiti nešto o tom poslu. I ono što je zanimljivo, ako gledate, ajmo reći, takozvane top lobiste u svijetu, vrlo često su to bili ili bivši političari, ili su to bili ljudi koji su bili na neki način savjetnici političarima koji su onda odlučili izaći iz politike i ući u svijet privatnog poduzetništva, biznisa i počeli su razvijati svoje konzultantske lobističke firme. Tako da se radi o ljudima ili koji su kao mladi ušli u lobiranje, onda su se razvijali kao stručnjaci i profesionalci, ili s druge strane ljudima koji su već na neki način ostvarili svoju karijeru kroz diplomaciju, kroz politiku, čak i gospodarstvo, i onda vidjeli da postoji interesantan prostor za mene. Normalno preduvjeti su da morate biti stručnjak u određenom području i morate imati jako dobre kontakte. Vjerojatno i komunikacijske vještine. Evo, ja se nadam da će onda u nekakvoj bližoj budućnosti zapravo posao lobista, cijela ta grana smanjiti nezaposlenost u Hrvatskoj. Evo, nadamo se neka bude tako. Zanimljivo bi bilo, spomenuli ste da su top lobisti ili bivši političari ili nekakvi privatni biznismeni ili tako, pa koji su u Hrvatskoj ovako najistaknutiji lobisti koje biste nam mogli otkriti? Pa evo, ja ću biti, mislim, želim biti krajnje fair, dakle, prema svim kolegama koji se s tim poslom bave, pa ne bi zaista isticao imena. Mogu reći da u našim upravnim tijelima u Hrvatskom društvu lobista ima i bivših ministara, ali i bivših premijera, puno diplomata, dakle ljudi iz različitih sektora, i mislim da evo samo uvidom pogledate na internet stranicu pa ćete vidjeti o kome se radi. Internet stranica je www.hdl.com.hr. U Briselu danas ima više od 15.000 lobista koji rade u gotovo 3.000 lobističkih ureda, zastupajući različite interese različitih interesnih grupa u industriji, poljoprivredi, politici. Većina se njih smjestila blizu europskih institucija, a zgrada Europske komisije, Europskog vijeća i Europskog parlamenta, kako bi bili što bliže mjestu gdje se donose odluke na koje mogu utjecati. I hrvatski lobisti su tamo, u Briselu, kaže Natko Vlahović, glavni tajnik Hrvatskog društva lobista. Hrvatska obrtnička komora je 2005. odlučila se jače povezivati sa Briselom, sa Europskom unijom, i to je značilo da bi se trebalo tamo i češće pojavljivati. Tako smo mi otvorili naš prvi predstavnički ured 2005. godine u svibnju, kada su taman uoči otvaranja pregovora sa Europskom unijom. I danas taj ured je dobro uhodan, međutim treba reći da završetkom pregovora u stvari očekuje se da se te aktivnosti još više intenziviraju, da se ti poslovi daleko opsežnije šire rade i da se u stvari uredi koji postoje u Briselu, a Hrvatska danas ima 10 različitih ureda, što diplomatskih predstavništava, što gospodarskih predstavništava, što županijskih predstavništava, dakle da se interesi tih ureda na neki način možda i bolje koordiniraju, da se pojave
ipak novi neki lobisti, dakle da se pojave interesi nekih poduzeća, odnosno kompanija koja sad još nisu prisutni. Dakle, da se jednostavno ta cijela zajednica oživi i da se taj posao dinamizira. Dakle, gotovo 6 godina je prošlo od otvaranja tog ureda u Briselu, pa me zanima, evo, kada biste sada radili jednu analizu, dovoljno je vremena zapravo prošlo da možete onako podvući crtu i reći zapravo koliko vam je to dobroga donijelo, je li uopće pomoglo taj ured u Briselu? Pa gledajte, ja ću vam reći ovako, mislim da je nužno da se naše institucije otvaraju prema novim temama. Lobiranje je jedna potpuno nova tema, međutim ne radi samo o lobiranju, radi se o tome da se naše gospodarstvo, prvenstveno obrtništvo, mora suočiti sa novim trendovima, novim načinom razmišljanja. Treba uzeti u obzir projekte koji se u Europi već dugo godina odvijaju, koji trebaju danas postati projekti i u Hrvatskoj. Dakle, povezivanje, upravo je ured u Briselu taj link, ta poveznica koja je to omogućila. Dakle, mi smo se preko Brisela povezali sa Belgijom, sa europskim institucijama, međutim pokrenuti su i neki drugi projekti koji se danas provode i jednostavno kad ste prisutni na takvom jednom mjestu možete sudjelovati u nekim odlukama, možete sudjelovati u donošenju, u dobivanju nekih informacija koje inače ne bi ovdje u Zagrebu dobili i to je velika prednost i ja mislim da je to vrlo pozitivan aspekt. Neću sad govoriti o detaljima još kao što su neki uspjesi koje smo imali u pregovaračkom procesu, u nekim vrlo kvalitetnim projektima koje smo dobili, raznim studijskim putovanjima, posjetama, poslovnim razgovorima i tako dalje. Sve je to na jednoj makro razini doprinijelo, ajmo reći, internacionalizaciji poslovanja, ali kao što sam rekao, ovo je bila jedna etapa, sad slijedi još jedna dinamičnija, veća i važnija etapa nego ova. Teško je reći tko su najbolji lobisti u Europskoj uniji. Njihov je rad najmjerljiviji u njihovim rezultatima. A to je korist koju su donijeli onima koje su zastupali, za koga su lobirali. A svaka će zainteresirana stranka svoj uspjeh smatrati najvrijednijim. Dakako, uvijek postoje i uspjesi koji su opće važni i vrijedni široj zajednici, poput na primjer dobrih zakona protiv diskriminacije ili za smanjenje zagađenja okoliša. No reći ćemo vam tko su najgori lobisti u Europskoj uniji u 2010. godini. Riječ je o naslovu koji je dodijelila njemačka organizacija Lobby Control te još 3 organizacije. Glasanje je organizirano internetski, a sudjelovali su u njemu stanovnici Europske unije. A najgorima je proglašena njemačka tvrtka RWE u kategoriji klime. Iako su tvrdili kako ulažu u zelene izvore energije, istovremeno su lobirali za nastavak rada svojih prljavih centrala na ugljen. Iz ovog primjera možemo reći kako je i posao lobista pod povećalom, barem na prostoru Europske unije. No ni tamo nije sve idealno. U ovom trenutku postoje odvojeni registri lobista Europskog parlamenta i Europske komisije. Britanski zastupnik u Europskom parlamentu, socijalist Richard Howitt, pozvao je institucije Europske unije na uspostavu zajedničkog i obveznog registra lobista, budući da je praksa pokazala kako nisu svi lobisti kao i aktivnosti koje provode dovoljno transparentni. Ideja zajedničkog registra koja je pokrenuta prošle godine dovela bi do registriranja svih interesnih skupina kao i odvjetničkih tvrtki koje nastoje utjecati na donošenje regulativa unutar Europske unije. Našu priču o lobiranju završavamo u ovoj emisiji. Čujemo se za 7 dana, a do tada vas pozdravljaju Tomislav Mikulin, Goran Kušec